Štovani gledatelji Hrvatske televizije Mostar, dobro vam večer. Kroz ovaj dnevnik vode vas Toni Šimunović i Smiljko Šagulj. I dalje takozvani ležeći policajci planduju, tako da kažem, na dijelu bulevara kroz Mahalu. Dok hrvatska strana izdaje priopćenja, muslimani eto rade. Do kada ova betonska balvan revolucija? Kantonalnog ministra Valentina Ćorića danas je naša ekipa zapitala. Upravo to. Vjerojatno ste čuli, jučer sam se javnosti obratio sa priopćenjem za javnost povodom tog događaja. U prvom redu da se u gradu zna što se događa, da građani budu mirni i da znamo što nam je činiti. Pored toga stupio sam u kontakt sa svojim zamjenikom, znači zamjenikom ministra za unutarnje poslove u Hercegovačko-neretvanskoj županiji, uputio oštar protest zbog tog čina jer je policija, bošnjačka policija asistirala prilikom postavljanja ležećih policajaca. Ja znam da je takva radnja iz domena Ministarstva prometa i veza, ali inicijativu za postavljanje ležećih policajaca mora dati policija, odnosno Ministarstvo unutarnjih poslova, i mora dati suglasnost ako je to neko drugi tražio. Međutim, u ovom slučaju nije bilo niti inicijative s naše strane, a niti suglasnosti. Mi tražimo žurno uklanjanje tih prepreka, tih zapreka koje su fizički jednostavno tako postavljene da ne može normalno auto preći preko njih, i ne opravdava obrazloženje druge strane da je zadnjih dana na toj prometnici iz vozila, iz više vozila pucano na predio grada na bošnjačkoj strani. Oni zazivaju kao i do sad. Ja sam juče tek čuo da je to, ali kažu da to šta se na cestu meće, ja ne znam što će nam, ikakve pregrade i šta to mora biti. Znaš koga treba leći, nemoj mene pitati. A šta da vam kažem, meni se to ne sviđa i nije ni malo dobro, a nemam više šta da kažem. A ne znam, ja u saobraćaj jako malo se razumijem. A mislite da je u pitanju saobraćaj? Pa ne znam, ili je nešto drugo. Ja mislim da je to kao neka vrsta barikade, a ne policajci. U Mostaru, cijenjeni gledatelji, nakon postavljanja takozvanih ležećih policajaca, koji se unatoč svemu ne mrdaju, muslimanske vlasti, civili i izvršitelji nastavljaju staru rabotu, praviti izgrede. Tako su sinoć oko 21 sat i 30 minuta, prema informaciji policijske stanice Mostar, sa zgrade prve gimnazije na području hrvatske općine Mostar, ponovno skinuli hrvatski stijeg. I tako u nedogled ta sramota, koja se čini gotovo svake noći, unatoč svim upozorenjima i pritužbama koje hrvatski dužnosnici šalju na mnoge, posebice adrese međunarodnih institucija, prolazi i bez kazne, gotovo i bez odjeka. Najmanje što možemo i što ćemo uvijek činiti jest o tomu izvještavati. Uz to, hrvatski stijeg žurno treba vratiti na prvu gimnaziju, jer bez njega, naravno, mi nismo mi. Vjerujem kako je, upoznajući danas veleposlanike Velike Britanije u Republici Hrvatskoj i BiH s aktualnim stanjem u Mostaru i našoj županiji, gospodin Mijo Brajković, predsjednik vlade Hercegovačko-neretvanske županije i općinskog vijeća Mostar, govorio i o takvim i sličnim izgredima muslimanskih vlasti. Mislim da borba ovome grada i ovome narodu nije prestala. Varaju se svi oni koji su se uvladili i misle da je to sve završeno. Svjedoci ste svaki dan ovoga što se dešava. Jednog trenutka borba je bila spuštena, drugog trenutka ona je nastavljena politikom. Sad se pokušava nastaviti na najperfidniji način kako poznajem ovaj svijet. Nisu uspjeli s puštom, nisu uspjeli s politikom, jer su, iako su imali za sebe cijeli svijet, imali novac, nisu uspjeli ništa napraviti. Ministar Ćorić je, kako prenosi Hrvatski radio Herceg Bosne, nakon sastanka na kojem je razgovarano o sigurnosnom stanju Mostaru i Hercegovačko-neretvanskoj županiji, izjavio kako je zatvaražio žurno uklanjanje takozvanih ležećih policajaca s prometnice Hotel Ero Čekrk, koje su prije 4 dana postavile muslimanske vlasti.
I dobro znate i po Dejtonskom sporazumu da su općine ograničene kako rijekom, tako i sredinom ceste. U najmanju ruku nisu smjeli preći na drugu stranu ceste. Sigurni budite da ćemo mi poduzeti određene mjere, jer mi smo obavijestili već nekoliko puta i međunarodne policijske snage. Obavijestili smo i drugu stranu, već smo i ured ovoga, predsjednika Bilta u gradu Mostaru, svi smo dali određene izjave, mi ćemo u četvrtak o tome raspravljati i na vladi županije, i naš županijski ministar dao je i naredbu čak da se to uradi. Ako se to ne bude ispoštivalo, znači da se tako odnosimo im prema županijskoj vladi i tako dalje, morat će se neke konkretne stvari, ne samo saopćenja davati. Odabran je projekt Nove crkve Hristova Uskrsnuća u Mostaru. S tim u svezi razgovarala je naša ekipa i sa generalnim vikarom Mostarske biskupije, uvaženim monsignorom Lukom Pavlovićem. Za crkvu Hristova Uskrsnuća u Mostaru, čiji je temeljni kamen postavljen 12. veljače 1996. godine, konačno je usvojeno idejno-urbanističko arhitektonsko rješenje, pa tako možemo kazati da su izvršene sve pripremne radnje za izgradnju ovog sakralnog objekta. O samom idejnom projektu don Luka Pavlović kaže. Želio bih vam pojasniti da je do dolaska ovoga ostvarenja crkve Hristova Uskrsnuća na ovome prostoru, stare željezničke stanice ispred hotela Ere i stare bolnice, došlo nakon dugog niza desetljeća i godina, jer smo mi željeli davno prije da bismo na tome prostoru od staroga grada, od bivšega Hita prema centru 2, napraviti katedralu. To je bila prijašnja ideja, kako nismo zbog raznih razloga mogli dobiti taj lokalitet u ono vrijeme ondašnje vlasti, nego nam je dodijeljena lokacija za katedralu ovdje u tada JNA ulici, a sada evo biskupa Čule ulica. Odmah nakon izbora demokratski, mi smo željeli na tome prostoru napraviti jednu novu crkvu. A i donatori će sigurno dati svoj doprinos. Na pitanje gdje će točno biti locirana crkva Hristova Uskrsnuća, don Luka Pavlović kaže. Upravo u ovome dijelu ona će biti okrenuta, kako su projektanti predvidjeli, odavljena prema kazalištu i prema gimnaziji. Dakle, urbanisti i projektanti su željeli da povežu urbanistički Franjevački samostan, gimnazija, kazalište, crkva Hristova Uskrsnuća, sportska dvorana, centar 2. Ulazi u crkvu će biti u njezinu kriptu od ozgo sa strane Hrvatske banke i od strane hotela Ere, dok će trg i zvonici biti okrenuti prema kazalištu. Po idejnom projektu ovako bi trebala izgledati crkva Hristova Uskrsnuća, protkana kroz suvremenu arhitekturu, a ukomponirana u tradicionalno kršćansko podneblje Hercegovine. Narod kaže konac dijelo krasi. Kakav će biti konačni projekt zgrade Hrvatskog narodnog kazališta, znat ćemo u ponedjeljak. O tome šire Zlata Brbor. Nakon natječaja za arhitektonsko rješenje zgrade Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru, kojeg je raspisalo Općinsko vijeće, Arhitektonski fakultet iz Zagreba ponudio je 4 moguća rješenja. Od toga su u uži izbor ušla 2, a u ponedjeljak će svi relevantni čimbenici Mostara odlučiti po kojem će od ova 2 projekta biti građeno Hrvatsko narodno kazalište. O tomu za HTV Mostar dopredsjednik Općinskog vijeća inženjer Boro Puljić kaže. Prije nego što je ušlo u projektiranje, napravljen je ozbiljan projektni program. Projektni program su radili ljudi sa Arhitektonskog fakulteta u Zagrebu, koji su uradili sve, znači napravljen taj prvi korak da bi se uopće moglo kvalitetno projektirati. Mi smo ovdje insistirali, obzirom na naše skromne ekonomske mogućnosti, insistirali da se projektno rješenje napravi tako da se može izvoditi više faza. Tako da je objekat planiran i projektiran u 3 faze i sva projektna rješenja su takva. Prva faza ima 6.500 kvadratnih metara i obuhvaća sve one neophodne funkcije za normalno funkcioniranje jednog kazališta.
To znači mi smo onaj administrativni dio, paradionice, jednokazalište i tako dalje, ostavili za drugu i treću fazu. U prvoj fazi dolazi znači sama velika sala koja ima 500 mjesta, u stvari koja ima 500 mjesta i plus balkon 150 mjesta. Tu dolazi galerija, onaj, znači predprostor koji je više namjenski jednog kazališta. Dolazi mala scena koja ima 100 mjesta i dolaze svi oni servisi koji prate jedno kazalište. A to su servisi kojima se osigurava klimatizacija, ventilacija, ozvučenje i tako dalje i tako dalje. Istovremeno tu su i garderobe učesnika, znači onaj jedan minimum sadržaja koje će sada trebati napraviti. Mi smo u situaciji da u ponedjeljak opredijelimo se za jedan od dva rada koje su ušli u uži izbor i mi ćemo znači imati taj gotov idejni projekat i općinsko vijeće je već sklopilo ugovor sa poduzećem koje će raditi izvedenu projektnu dokumentaciju, a paralelno sa izvedenom projektnom dokumentacijom ja očekujem da će se izaći sredstva i za dalje izvođenje radova. Neosporno je da će i za prvu fazu izgradnje kazališta biti potrebno dosta sredstava, no s obzirom da je to jedino kazalište koje imaju Hrvati Bosne i Hercegovine, očekivati je, kao i do sada, pomoć svih općina Herceg Bosne kao i dijaspore. I ukratko o vremenu. U Hercegovini je bilo vedro i sunčano, a u ostalim krajevima je prevladavalo oblačno ponegdje sa sumaglicom. Puhao je slab do umjeren vjetar sjevernih smjerova. Temperature zraka izmjerene danas u 13 sati iznosile su Kupres, Novi Travnik, Kreševo i Jajce 1 stupanj Celzije. Mostar, Neum, Čapina i Široki Brijeg 11, Stolac 12, Ljubuške Grude 13 i Četluk 14 stupnjeva Celzijevi. Prognoza vremena za Herceg Bosnu za sutra. U Hercegovini će se zadržati vedro i sunčano, a u ostalim krajevima će prevladavati oblačno, a ujutro i dio prije podneva s maglom i sumaglicom. Puhat će slab do umjeren vjetar sjevernih smjerova, jutarnje dnevne temperature zraka će biti bez veće promjene. Toliko o ovom dnevniku, želimo vam ugodnu večer.